novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, srdačan pozdrav. Moje ime je Borna Marinić, a vi slušate emisiju Novi valovi dobrote, sufinanciranu od strane Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Naš današnji gost dolazi nam iz svijeta botanike, znanosti koja se bavi proučavanjem biljaka. Iako je u mirovini, nije se prestao baviti promicanjem te grane biologije, čime se ponosi Botanički vrt u Zagrebu, u kojem je radio niz godina, te koje su specifičnosti hrvatske flore, samo su neke od tema koje ćemo danas načeti s Darkom Miheljem. Darko, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, rođeni ste Zagrepčanin, u tom gradu ste završili studij biologije na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu. Odakle ljubav prema biologiji, a onda kasnije se razvila i prema botanici, malo da se toga dotaknemo na početku? Pa evo, zapravo to je posljedica na određen način. Dosta veliku ulogu su prvenstveno imali moji roditelji, jer su me uglavnom vrlo često vodili u prirodu. Otac je inače bio pasionirani planinar. Jednostavno tuda postaje zapravo ljubav prema općenito prirodi, a onda kasnije sam se tijekom studija usmjerio prema botanici. Zašto botanika baš? Pa, možda... Mislim, paralelno je i vaša ljubav prema fotografiji se razvijala, da, i sve to jedno s drugim, možemo se i toga dotaknuti. Tako je, točno, upravo tako, jedno s drugim se tako razvijalo, a zapravo možda je... Pomalo i ta ljubav prema botanici bila i rezultat jednog inata. Kada sam imao malo problema s jednim profesorom na studiju botanike i ja sam sebi zarekao se da ću ja postati bolji botaničar od njega. Mislim, koliko god to bilo možda malo prepotentno, ali htio sam zapravo sebi dokazati da ja to mogu. Dakle, da ja mogu naučiti taj jedan dio botanike, s time da ja se nikad nisam zapravo želio toliko baviti znanstvenim radom, jer mi to nije bio cilj, nego zapravo ja mogu za sebe reći na određen način da sam popularizator. Znači, ne samo botanike, nego općenito znanosti. S tim ciljem ste danas i ovdje. Međutim, najprije ste botaniku počeli promovirati kao profesor biologije u osnovnoj školi. Nastavu u prirodi. Da, ja sam prvih nekoliko godina svog radnog staža proveo u školama, i to uglavnom po Hrvatskom Zagorju, što je zapravo bila određena prednost, jer i to u osnovnim školama sam radio, gdje zapravo vi imate dobar dio nastave koju vodite i u biti terenska nastava. Znači, jedan od satova koji su predviđeni nisu isključivo satovi koji su unutar razreda, nego imate pravo, i dapače je pozitivno, da odvedete razred u prirodu. Znači, ako recimo govorite, ne znam, o nekakvoj bari, o nekakvom, ne znam, šumi, o livadi, onda je meni to zapravo bila prednost, jer sam uvijek se zanimao za botaniku, pa mi je bilo lakše možda nego nekom drugom mom kolegi biologu koji se nije toliko zanimao za botaniku, jer sam mogao zapravo djeci pokazati određene biljke u prirodi. Jasno, to je uvijek puno lakše nego životinje. Za životinje treba puno više strpljenja da bi ih uočili u prirodi i da bi ih recimo fotografirali. I zato sam se jednostavno odlučio za botaniku. Krajem 80-ih zaposlili ste se u Botaničkom vrtu u Zagrebu, ondje ste također nastavili razvijati zapravo te pedagoške vještine, jer ste i ondje prenosili posjetiteljima Tako je, zato što je jedan od uloga, ja sam zapravo počeo raditi kao stručni suradnik u vrtu, i uz svoje kolege nama je bila zapravo jedno zaduženje je vođenje različitih skupina, počeši zapravo od vrtičke dobi pa preko osnovne škole, nižih razreda, viših razreda osmogodišnje škole, srednje škole i jasno i studenata. Je cilj zapravo da vi zapravo upoznate djecu sa, ne samo sa botaničkim vrtom, nego i sa biljnim svijetom općenito, koji oni mogu vidjeti, i pojedinim vrstama biljnim koje ne mogu vidjeti u botaničkom vrtu. Jasno da se tu morate prilagoditi. Ja inače nisam završio razliku za profesora biologije, jer nije bilo potrebe za time, ali su mi jako puno pomogli pedagoški predmeti koje sam odslušao, znači pedagogija, didaktika i tako dalje. I ono što je jako bitno, što sam naučio raditi u školi, a to je struktura sata. I zapravo vi kad na određen način radite
bilo gdje, sa bilo kojim uzrastom, ako znate kako ta struktura sata treba poslati, nekakav uvod, ne znam, zaključak i tako dalje, pojedini dijelovi, vi zapravo puno lakše možete prijediti bilo što. Znači i prezentaciju negdje, ako idete na nekakav znanstveni kongres, a isto tako možete i obično vodstvo tome prilagoditi. Dakle, važna je baza. A za početak, kad smo već kod baze, što je to botanički vrt, kako bismo ga definirali nekako za laike, evo, slušatelje? Da, evo, postoji jedna ono, definicija baš znanstvena. Ja ne bi sad o tome pričao, jer to nije toliko bitno. Zapravo je to mjesto, laički rečeno, na kojem vi zapravo možete se upoznati sa biljnim svijetom, i to ili zemlje u kojoj se nalazi taj biljni svijet, znači nekakve autohtone flore, ili pak drugi biljaka koji postoje sa različitih vrsta svijeta, širom svijeta zapravo, koje su posađene u tom botaničkom vrtu. Znači to je cilj da to vide različite skupine građana, bez obzira koje dobi, koje sam prije već navodio, ne bi ponovo ponavljao, zapravo je bitno da se u tom botaničkom vrtu, dakle, radi također i znanstvena istraživanja, da se radi nekakva stručna istraživanja, da je on otvoren za posjetioce i da kad to sve po prilici zadovolji, te uvjete, onda vi zapravo možete to nazvati botaničkim vrtom. S time da postoje različite vrste botaničkih vrtova, recimo ovaj koji sam ja radio, botanički vrt Prirodoslovno-matematičkog fakulteta, dakle to je sveučilišni botanički vrt, i njegova je uloga zapravo najveća u nastavi biologije i srodnih znanosti na PMF-u. Jel? A s druge strane, i recimo onaj drugi vrt koji u Zagrebu imate, to je farmaceutski, je opet zapravo više namjena mu je za farmaceutsku botaniku, znači za ljekovito bilje, jel? Recimo, to je njegova uloga. Pored toga postoje još i drugi botanički vrt, recimo planinski botanički vrt, to je recimo u Hrvatskoj takav, jedan je Velebitski botanički vrt, isto takav jedan je u okviru Parka prirode Biokovo, dakle to je Biokovski botanički vrt, dakle, i to su botanički vrtovi koji, dakle, imaju tu određenu ulogu gdje se njemu planinsko bilje uzgaja uglavnom. Jel? A gdje tu možemo ugurati arboretume? Arboretumi su zapravo posebni botanički vrtovi gdje se u biti uzgaja grmlje i drveće na određenim parcelama, isto sa ciljem da se to građanstvu i posjetiocima pokaže koje su pojedine vrste grmlja i drveća. S time da i pojedini dio botaničkog vrta, recimo imamo mi također u botaničkom vrtu PMF-a jedan dio koji mi zovemo arboretum, zato što je na tim parcelama je posađeno grmlje i drveće po određenim sistematskim kategorijama, biljnim porodicama i tako dalje. Svačam, evo, spomenuli ste malo prije farmaciju, to je znanost koja je usko vezana uz botaniku, evo ja kao povjesničar to znam. Međutim, dojma sam da nekako kako se približavamo današnjici, je to sve veća razlika bila između toga i da su neke druge znanosti se uključile u botaniku, poput krajobrazne arhitekture i slično. Da, to je zapravo sve u biti isprepleteno. Jel? Zapravo danas vi teško možete reći da negdje imate nešto samo jednu struku, jednu znanost, nego postoji ono što se kaže multitasking, znači znanosti se isprepliču i to je zapravo sasvim normalna pojava. Jel? A inače prvi botanički vrtovi su zapravo bili upravo takvi, znači bili su vrtovi ljekovitih biljaka, znači oni najstariji su upravo i takvom cilju. Imate recimo na primjer Padovanski botanički vrt koji je stari vrt ono 16. stoljeća, a koji zapravo ima dosta ljekovitih biljaka i to im je bila osnovna svrha uz recimo nekakav sveučilište na kojem su se nalazili. Evo, slušajući vas, primjećujem da je posao jednog botaničara u botaničkom vrtu sve samo ne monoton. U svakom slučaju. Vjerujem da varira od godišnjeg doba do godišnjeg doba. Kako izgleda jedna godina u životu botaničara? Pa evo, pazite, prvenstveno je to zanimanje, pogotovo nas koji smo kao stručni suradnici radili. Zapravo vi morate prvo surađivati sa ljudima u vrtu. Znači surađivati sa vrtlarima, sa pomoćnim osobljem. I jednostavno u tome zapravo vam najviše vremena prolazi. Jer zašto? Vi ste tamo da određen način pomognete tim ljudima da oni bolje obrade taj, recimo, nazovimo ga fizički dio posla, sa svojim znanjem ili sa pronalaženjem nečega u literaturi. Jer u botaničkom vrtu vi
Zapravo, ljudi obično misle da ono, botanički vrt, to je nešto kao nekakav rasadnik, a ne, to je daleko od rasadnika. U rasadniku vi uzgajate određene vrste, ne znam, za prodaju, za bilo šta. A u botaničkom vrtu vi imate strašno puno biljaka. I ako nešto želite naučiti o biljnom svijetu, to vam je prilika upravo u botaničkom vrtu. Dakle, ja sam siguran da oni vrtlari koji rade u botaničkim vrtovima, bez obzira gdje radili, daleko više znaju o biljkama nego recimo možda neki drugi vrtlari koji se bave čisto nekakvom proizvodnjom. Jasno, ali mogu se biljke kupovati u botaničkom vrtu? Ovako, ja sam dobro toliko, ova situacija kakva je, nažalost, sa COVID-om je zapravo to sve stopirala. Koliko ja znam, nije bilo prodaje, jasno, zato što je takva situacija. Ali inače? Inače se postoji prodaja i to postoji, prodaje se višak bilja, dakle ono, bilje koje smo mi razmnožili, koje se zapravo mi sad govorim kao da još uvijek radim, bilje koje se razmnoži, ali zapravo je višak, jel? Onda da se to ne baci, onda se to proda, onda se to, taj novac upotrebi, ne znam, za nabavu nekakve opreme koja je bitna. Jel? S time da postoji jedna, obično polovicom rujna, jedna velika prodaja na kojoj obično dođe jako puno ljudi, jer obično se tu i takad kad nađu i neke vrste biljne koje recimo drugi neki rasadnik nema. Aha. Evo, nastavit ćemo ovaj razgovor zanimljivi nakon kratkog glazbenog predaha. Ostanite s nama. Novi valovi dobrote. Poštovani slušatelji, danas je s nama Darko Mihelj, dugogodišnji botaničar, danas umirovljeni botaničkog vrta PMF-a u Zagrebu. Pa evo Darko, čime se ponosi botanički vrt u Zagrebu? Pričali smo u pripremi emisije da on zapravo ima svjetski renome. Pa u svakom slučaju ima svjetski renome, a prvenstveno je zapravo poznat po samonikloj flori Hrvatske, jer je prvenstveno nakon Drugog svjetskog rata tadašnja voditeljica vrta, doktorica Sala Ungar, zapravo dala napraviti nekoliko kamenjara sa samoniklim biljem. No onda je to bilo doduše zamišljeno kao bilje, jer se pripadalo, dakle, bivšoj Jugoslaviji, pa je bilo i tako zamišljeno, ali je bilo i one kamenjara koje su isključivo imale bilje sa područja Hrvatske. To je bila, mi to zovemo, stara mediteranska kamenjara, na kojoj je bilo, dakle, uglavnom bilo iz Hrvatske, i također je to bila krška kamenjara, gdje su biljke sa krških područja Hrvatske. Samo malo za uvod, samoniklo bilje, meni ovako pada na pamet ambrozija kod... Ne. Pa da, malo da upoznamo slušatelje. Ambrozija nije. Ambrozija je zapravo biljka koja je poreklom iz Sjeverne Amerike i ona je došla kao invazivac u naše krajeve. A samoniklo bilje je zapravo ono autohtono bilje koje postoji na određenom području. Dakle, to može biti područje države, može biti područje jednog užeg područja. Znači, na tom arealu dolazi bilje koje je samoniklo, znači koje nije unešeno negdje izvana, znači nekakav invazivac ili ne znam neka biljna, ali to može biti jasno i životinjska vrsta koja ne pripada na to područje. I zato je to problem sa invazivnim vrstama, jer one najčešće nemaju neprijatelja, bez obzira da se radi o životinjama ili biljkama, i onda mogu nanesti velike štete onoj samonikloj, znači autohtonoj flori određenog područja. Sam vrt je zapravo poznat po tom bilju, a također je poznat u biti i po arboretumu. U biti kad vi dođete u botanički vrt, kad ga posjetite, zapravo možete razlikovati nekoliko dijelova. Jedan dio je vrta je upravo taj arboretum gdje je posađeno grmlje i drveće, uglavnom zapravo iz drugih krajeva svijeta. Zatim su kamenjare sa samoniklim biljem. Zatim postoji sistematsko polje koje je namijenjeno za studente, ali i za građane, jer se tu mogu upoznati sa biljkama koje su možda i polijekom, recimo, kulturne vrste, recimo, koje su korovi, koje su invazivne vrste. Recimo, mi, na primjer, opet ja, moram se sam sebi nasmijati kao da još uvijek radim. Recimo, mi upravo i možemo imati ambroziju. Ambrozija na području Zagreba je morate maknuti, jel? Međutim, mi imamo jednu gredicu u vrtu na kojoj ima, se sadi normalno ambrozija. Ona se zapravo usijava na toj gredici. Zašto je to tako? Zato da bi čovjek koji dođe izvana, bez obzira građanin, dijete, školarac, mogli vidjeti kako ta biljka izgleda. Jel? Evo, to je recimo cilj. I onda morate paziti da ona kao invazivna vrsta ne pobjegne. Da, to se mora paziti, jer istina je da je u povijesti botaničkih vrtova bilo jako često se znalo dogoditi da upravo iz botaničkih vrtova neke vrste
pobjegnu u prirodu i onda se tu jako rašire. Koja biljka ili dio botaničkog vrta je vama nekako najdraži? Puno ste radili sa sukulentima. Da, ja moram priznati jesam. Naime, u jedno doba smo si mi podijelili zapravo na određen način biljke. Jo? I sad, s obzirom da sam ja onda bio relativno mlad, kad se je nastupila ta podjela, onda su meni dali jednostavno da vodim sukulente, s obzirom da kao s njima ima najmanje posla i najmanje mogu napraviti štete. Jel? Da, da, da. Moram se malo nasmijati na svoj račun. Jasno. I tako moram priznat, kad sam, ja sam se pomalo u sebi možda i ljutio tome, ja bih rađao to nekakav tropski staklenik imao, jel? Ili ne znam šta drugo. Imao sam i kamenjara, to mi je bilo ono autohtono bilje, pa je bilo okej. Okay. A onda kad sam počeo ulaziti u taj svijet sukulenata, zaista tu ima prekrasnih biljaka, toliko zanimljivih po obliku, po boji cvijeta, kako god hoćete, i zanimljivih zapravo u kojim životnim uvjetima mogu preživjeti. Jo? Botanički vrt sad, zima je naravno, nikad preko zime nije otvoren. Da. Ne znamo kako će biti situacija na proljeće, hoće li se moći otvoriti s obzirom na epidemiološke mjere. To ćemo vidjeti. Zapravo vam se vrt, ako je jako dobro vrijeme i ako se uspjelo sve, ne znam kakvi preveliki snijeg, a preveliki kiša, onda se on već može čak i dok proljetnice počinju cvast, znači da ne gledate samo kroz ogradu botaničkog vrta proljetnice, nego i često se i ranije otvori od 1. travnja, znači službeno otvaranje 1. travanj pa do 1. studenog. Znači, mnogi Zagrepčani, evo, nažalost, nikada nisu bili u botaničkom vrtu, to je velika šteta, pogotovo uzmemo li obzir sve ovo što smo čuli od vas. Međutim, ta krivulja posjeta, da li ona raste ili pada sad unazad 10 godina? U svakom slučaju sigurno raste, jasno ova godina se ne računa, pa zapravo i dobar dio prošle godine, ali je stvar u tome da ima jako puno stranih turista. S jedne strane, a drugo, ima zapravo jako puno ljudi koji recimo kad putuju, pa putuju recimo vlakom, onda dođu nama, njima je to blizu, pa mogu onda doći kod nas u vrte i tu malo i prošetati. Jel? Znači to nije ono, taj broj ljudi, znači to imate recimo jako puno ljudi iz azijskih zemalja koji dolaze, to je jako veliki broj. Čini se da je Hrvatska vrlo zahvalna zemlja zapravo zabaviti se botanikom, jer vrlo je bogata tom biljnom raznolikošću. Je li to tako ili je to samo moj dojam pa, koji sam stekao? Ne, to je zaista tako. Mislim da negdje čak ako od europskih zemalja gledate negdje na 3. mjestu. Jel? Mislim da je Albanija 1., Slovenija 2., 3. je Hrvatska. Znači po toj bioraznolikosti po tim kriterijima je zapravo ona jako, jako bogata. Nažalost, moram priznat da botaničara baš nema puno. Da bi bilo bolje da ih ima jako više. Prvenstveno zato vam je to dosta što na području biologije dobar dio studenata ode recimo molekularnu biologiju i takve recimo nekakve grane koje su recimo kao atraktivne, jel? A zapravo se mali dio ljudi bavi nekakvom klasičnom botanikom, što mislim da je šteta, jer još uvijek se može, možda i sad i ovo zapravo prilika da se na određen način pozove, i to mi je zapravo bio i cilj radeći i u botaničkom vrtu, zapravo nekoga zainteresirate, bez obzira da je to ono dijete u vrtiću, školarac, srednjoškolac ili student za botaniku, jel? Zato što kad ali vjerojatno je ljudima u glavi što je perspektiva, čime se zapravo botaničari mogu baviti osim raditi u botaničkom vrtu, kojih nema baš dobro, previše. Možda ne, ali opet ako ništa drugo, već ako djelujete kao populizator, već je to nešto, jel? Osim toga, imam osjećaj da ako sam nekoga zainteresirao od 10 ljudi, bar jednoga, već ste nešto napravili, jel? Znači, to je zapravo cilj toga, da zapravo se ljudi počinju baviti time, jer recimo vi vani imate cijele grupe amatera, znači vi ne morate biti školovani biolog, možete biti amater koji recimo prođe određeno školovanje, ono amatersko školovanje, ne ono znanstveno, jel, ne sveučilišno, i on nauči prepoznat biljke i određene grupe biljaka. I onda takvi ljudi sudjeluju u onome što se zove popis flore. Znači ono što je recimo botaničar u Hrvatskoj puno premalo da bi to napravili.
Međutim, sa jednom, to li smo radili neke skandinavske zemlje, na primjer, i mislim da i u Njemačkoj postoji, da li tako obrazovane grupe ljudi mogu proći određeno područje i zapravo popisati biljke koje tu postoje. Jasno da će neko onda stručan pregledat to, vidjeti, jel? Da li je to u redu, da li može biti, jer može negdje neko pogriješio, pa neka biljka raste na određeno mjesto, a ti znaš da ne može rasti. Da, recimo, spomenuli ste botaničke vrtove, imamo u Nacionalnom parku Sjeverni Velebit, imamo u Parku prirode Biokovo, oni nažalost nemaju svoje botaničare koji bi se... Biokovski botanički tu u Kotišini ima. Aha. Ima čovjeka, odnosno nekoliko njih koji se bave i to je u redu. Nedostatak je, koliko ja znam, ne znam novije podatke, je u Velebitskom botaničkom vrtu, s time da on ima jedan problem, a to je to da je to stvarno najpravi planinski vrt gdje vi zapravo u tom vrtu možete bilo što raditi, ili fizički kao vrtlari, ili stručno, direktno na terenu možete raditi, recimo, na primjer, od kraja svibnja pa recimo negdje do polovice listopada. Izvan toga je zapravo vrt dobrim dijelom pod snijegom i to kad vrlo često i pod nekoliko metara snijega. Jel? Jednostavno je instituciji teško naći nekoga ko bi se isključivo samo time bavio na jasno, ne znam, da. Pola radnog vremena ili ne znam koliko, jel? Da. Međutim, taj baš botanički vrt u Nacionalnom parku Velebit nalazi se kod Zavižana, imao sam priliku u stvari posjetiti ga. Zaista je poseban, možemo se malo njega dotaknuti. Ljudi mogu do njega doći maltene automobilom, pa evo možda možemo zainteresirati. Tako je, sad ima parkiralište koje je pod na platovu ispod planinarskog ovoga doma na Zavižanu, tu se stave automobili i onda se pješice može doći do njega. Naime, tamo na Velebitskom botaničkom vrtu su zapravo na određen način sukobljene dvije koncepcije planinskih botaničkih vrtova. Jedna je koju je imao u vidu profesor Frank Kušan, koji je osnovao taj, a koji ujedno je osnivač farmaceutskog botaničkog vrta, a to je da se na određenim gredicima donese bilje sa područja Velebita, kao što mi donosimo bilje s područja Hrvatske, jasno koju uz dozvolu ministarstva u botanički vrt PMF-a, pa onda tu sadite određene biljne vrste da ih ljudi mogli vidjeti. Jel? To je jedna koncepcija. A druga koncepcija je bila ta da se jednostavno pusti flora okolna i vi jednostavno prolazite, znate, to je ta vrsta, zapiknete etiketu, postavite, stavite njezino ime, latinsko i hrvatsko. Jo? Latinska imena moraju biti, zato što dobar dio posjetilaca barata sa tom znanstvenom terminologijom, pa onda oni će lakše prepoznati, recimo ako vam piše Degenia velebitica, latinski naziv vrste, nego recimo velebitska degenia. Jo? Svačam. Evo, kroz ovaj razgovor shvatili smo zapravo da ste i u mirovini vrlo aktivni, cijelo vrijeme zapravo govorite mi, jer ne možete botaniku zapravo samo tako se riješiti, to je dugogodišnja ljubav. Osim što pišete i dalje članke na tu temu, aktivni ste i u planinarenju, član ste planinarskog društva Novi Zagreb. Zašto je važno biti aktivan u mirovini? Pa prvenstveno mislim da je tu problem koji zapravo najčešće imaju problem muškarci. Žene se još kako tako po prirodi mogu naći nekakav posao. Naime, kad odete u mirovinu, vi se zapravo na određen način izgubili taj nekakav tempo koji imate, koji vam doduše kad ide na živce, jel? jer se vas dobro iscrpi. Međutim, čovjek se mora nečim baviti. Vi jednostavno u mirovini morate naći neku svoju, nazovimo to, ekološku nišu, jel? U kojem će se baviti. Da li je to sad pisanje nekakvog članka, da li je to odlazak u prirodu, da li je to možda čak i istraživanje nekog područja koje vas malo više zanima. Uglavnom, čovjek se mora nečim baviti. Mislim, meni možda kao biologu, ljubitelju prirode je to lakše prihvatiti. Ali u svakom slučaju, ne može vam cilj biti recimo cijeli dan buljenje u televizoru. Povremeno da nešto pogledaš, ono što te zanima, ali i mora, osim toga, mora biti to i kombinacija fizičkog kretanja i nekakvog intelektualnog, jel? Dakle, ako to kombinirate, onda onaj striček Alci će vas malo teže zahvatiti. Evo, uz želje da imate što više tih umirovljeničkih aktivnih godina, zahvaljujemo vam se na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama još jedanput na pozivu. Poštovani slušatelji, hvala što ste bili s nama. Današnju emisiju Novi valovi dobrote za vas su ostvarili
novinarka Kristina Levak, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i video produkcija Mihael Varenica. Emisiju uredio i vodio Borna Marinić, s vama ću biti u ponedjeljak kada nastavljamo u istom tonu o brizi oko prirode te ekološkim volonterskim akcijama čistećih medvjedića. Pričati ćemo s Ivanom Leskur. Do slušanja. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.